Evo, nakon 16 godina te krvave bitke u gradu Vukovaru, neki ga nazivaju grad heroj, ja ga ne zazivam tako grad heroj, on je grad gubitnik, grad žrtava, grad razaranja. Svaka priča ponosob iz grada Vukovara je tragična sama po sebi i ona je donijela sve žive posljedice u negativnom kontekstu jednog življenja. Ono što bi još istakao za vrijeme rata, imali smo nekoliko kriznih situacija u pogledu i morala, a i nedostatnih snaga s kojima smo raspolagali. Pa bi navio primjer, recimo, pada sela Lipovače, gdje je izvršen masakr nad civilnim pukom hrvatskog naroda od strane domaćih suseljena i pridošlica iz Srbije, iz Bosne također. Sve sposobne vojne muškarce odvezli su u pravcu Dalja i Novog Sada. Njih su zadržali neke logorima, supruge i djece su pustili preko Bosne da dođu u Hrvatsku. Pokojni Blago mi je rekao da bi trebalo otići i izvršiti razmjenu. Mi smo prikupili Srbe iz Borova naselja, misleći da ćemo razmijeniti njih za naše. Ja sam prihvatio otići na razgovor sa zapovjednikom valjda sela Lipovače. Mislim da je bio Crnogorac, bio u tenkovskoj odori. Išao sam ja, Luka Hrgović i jedan Srbin čija je ćerka imala dvoje djece koji su bili kod kafe bara Kuma, odnosno kod mjesne zajednice Alojzije Stepinac. Bilo ih je negdje oko 100. Taj razgovor je bio vrlo mučan. Taj mi je zapovjednik rekao, ja ne znam čin, oni su imali ratne činove, mi nismo imali nikakvih obilježja. Rekao je, bre, da su oni pravi Srbi, oni bi bili s vama. To pokoljite i terajte se u onu stvar. Žao mi je bilo osobno što nije ta razmjena uspjela. A mogu reći još nekoliko stvari. Danas vidim da ljudi komentiraju o Srbima koji su branili Vukovar, odnosno Hrvatsku. Ja poštujem svakoga tko je stao na stranu Hrvata i Republike Hrvatske. Ja ih nikada nisam razdvajao, niti ću ih ikada razdvajati, to mi ne nalaže moj kodeks i kršćanski odgoj. Ali bih rekao isto tako 2. svibnja, kad je došlo do masakra u Borovu selu, ja sam se zatekao, išao sam iz Dubrovnika prema Borovu. Sa mnom je bio isto jedan kolega, Čedo Tintor iz Trpinje. Spasio sam ga u Nuštru. To se tražio linč, ja sam ga osobno zaštitio. Isto sam ga zaštitio u selu Bogdanovcima, na svim punktovima gdje su bili hrvatske snage. Znajući da neće dobro proći na Trpinskoj cesti, odvezao sam ga kod sebe doma, dao mu rakiju, počela je neka kišica pada, dao mu kišobran i putio ga prema Orlovačkim na Srbima. Spasio sam taj jedan život i ja se ponosim što sam spasio taj život, bez obzira što je taj isti Čedo Tintor vjerojatno pucao po meni nakon 5 dana ili 10, uopće nije bitno. No, još bih istakao, nije samo rat bio u Vukovaru, ja sam i dalje bio na ratištima, pošto sam bio u profesionalnom sastavu vojske. U zimi 94. na Limenskoj bojišnici mi je lavina odnijela 4 čovjeka. To je bilo strašno, na visini od 1680 metara. Osobno sam išao otkopavati te ljude. Jedan je čovjek preživio u toj snježnoj lavini. Zvao se Seferović Tihomir, isto pod rijekom Srbije. Također, njegov brat je bio u sastavu 5. gardijske brigade, Savo Seferović. I 3. brat se utopio u rijeci Savi kod Bosanskog Broda.
isto su bili u oružanim snagama Republike Hrvatske. Nije to samo bila iznimka u Vukovaru, bilo je to u cijelom, na cijeloj bojišnici Republike Hrvatske. Svi ljudi koji su imali savjesti u glavi, oni se vidjeli tko je to agresor, tko to napada. Evo, dolaskom gospodina predsjednika Georgea Busha u Zagreb, odnosno u Hrvatsku, mi smo do slovice priznati i kao narod i kao država. Međutim, ona njegovoj rečenici u kontekstu koji je on izrekao, to mi je dalo jedan postrek, jednu veličinu, pa možda jedan moralni kodeks gdje on istakao, vi ste se sami izborili za svoju slobodu. To je jedno priznanje od američkog prvog čovjeka, čovjeka koji ima najveću moć u svojim rukama, gdje on iskazao svoje divljenje prema hrvatskim braniteljima i hrvatskom narodu. To mi nismo doživjeli od naših vlastiti. Reći još jednu za kraj. Imao sam takav dojam od svih struktura u Republici Hrvatskoj, pošto je izbačena jedna statistička brojka od 1700 još nešto ljudi koji su završili suicid, da smo mi bili prepušteni sami sebima, odnosno postanijski rečeno pojeo vuk magare. Zahvalio bi se ovom prigodom, jer nije česta, jer nas nitko ne poziva medije, svima onima koji su doprinijeli da se Hrvatska država brani i obrani, te izgubili svoje najmilije. Hvala majkama, hvala sestrama, braći. Hvala svima onima koji su nas ne samo iz Hrvatske, nego iz inozemstva podupirali u tome. Mi smo dali ono što smo znali i mogli. Nije nam nitko pomogao. Nažalost, danas prolazimo kroz jednu tešku krizu, a to je ekonomska kriza. Kriza naše djece, jer jednostavno i nitko ne želi prihvatiti kao takve da im daju poslove, posebice u državnoj upravi. To sam puno puta iznosio, a isto tako i naše mlade momke, posebice Vukovarce, koji još mogu puno toga pružiti ovoj državi, su onemogućili umirovljenje. Hvala. Najviše me je pogodilo kad nam je predzadnji dan poginuo jedan od zapovjednika iz 7. bojne. Kad smo išli u proboj na minsko polje. Naše minsko polje smo prošli, ali smo naletjeli na njihovo minsko polje. Onda smo se vratili natrag, izlaza nigdje nije bilo, vraćamo se gdje je bio ostatak naše jedinice. Tu smo ostali na rezervnim položajima i prilikom povlačenja ostali smo zadnje na rezervnim položajima. Jedan dio jedinice probio se već preko prema soliterima, a mi smo ostali i nismo znali da smo već se našli u obruču. Kad bi nakon nekoliko sati, već je bila noć, nekoliko sati, dva naša prijatelja, mislim da su bili Drašković, Saša i Kovačić, Dražen, kroz kuće, kroz vrtove i probili se, oni su znali da smo, gdje smo mi, na kojem položaju ostali, probili se do nas i izvukli nas iz tog obruča van. Sada smo se u to vrijeme pridružili dalje svoje jedinici, gdje smo opet tu istu noć kroz cijelo Borovo prošli dolje do Komerca, gdje bi onda primili natrag položaj u Olatnici. Olatnica je bila, da. U Olatnici. Tu smo